Drage moji gledateljice, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o daleko najvažnijem vitaminu koji igra ključnu ulogu u zaštiti zdravlja vašega oka, specijalno za vas žene koje imate preko 50 godina života. Govorit ću vam zašto žene nakon 50. godine života rapidno gube vid u ovom modernom načinu života, koji su najčešći uzroci oboljenja bolesti oka, koji su bolesti koje direktno imaju poveznicu sa gubitkom oka, koje su najčešće naravno bolesti. Govorit ću vam kako moderna medicina liječi i nikada ne može izliječiti vašu bolest oka i govorit ćemo naravno o najvažnijim vitaminima. Za kraj emisije ostavljamo čitanje iz Biblije, a u međuvremenu ću vam reći jednu novu krasnu vijest, nešto jako bitno ću vam reći možda za par minuta u današnjoj emisiji. Međutim, krenimo iz početka. Što je gubitak vida i zašto je toliko čest kod žena nakon 50. godine? Gubitak vida predstavlja jedan od najznačajnijih zdravstvenih izazova koji se pojavljuju u zreloj životnoj dobi, osobito kod žena nakon 50. godine života. To nije nagla pojava, nego dugotrajan proces koji nastaje postupno, neprimjetno, sve dok se simptomi ne razvijaju do razine koja znatno narušava svakodnevno funkcioniranje. Gubitak vida ne znači samo potpunu sljepoću, nego obuhvaća širok spektar poremećaja, uključujući zamućen vid, smanjenu sposobnost fokusiranja, otežano čitanje, slabu percepciju kontrasta, noćno sljepilo i postupno sužavanje vidnoga polja. Sve to zajedno može ozbiljno narušiti kvalitetu života, oduzeti ženama osjećaj sigurnosti i smanjiti njihovu samostalnost. Jedan od glavnih pokretača naravno gubitka žena nakon 50. godine života biti će kada prođete menopauzu, jer onda vama u rapidnom smanjivanju su najbitniji hormoni koji se nazivaju estrogen i progesteron. Studije pokazuju da žene čak nakon menopauze imaju 95% manje estrogena i progesterona koji imaju ključnu ulogu u zdravlju naravno žena i specijalno u zdravlju našega oka. Žene su specijalno osjetljive jer estrogen, hormon koji igra važnu ulogu u održavanju zdravlja krvnih žila, tkiva i cirkulacije, postupno opada, a time opada i sposobnost tijela da štiti i regenerira stanice oka. Smanjena i prirodna proizvodnja antioksidanasa, što znači da mrežnica je više izložena oštećenjima i slobodnim radikalima. Sa godinama slabi i cirkulacija prema očnoj pozadini, a stanice mrežnice ne dobijaju uvijek dovoljnu količinu kisika i nutrijenata potrebnih za normalan rad. Istovremeno se smanjuje kvaliteta susnog kanala, pa mnoge žene u ovoj dobi razvijaju kronični sindrom suhoga oka, što dodatno otežava fokusiranje i potiče iritaciju. Kombinacija ovih svih problema vezani su za bolesti oka, što je jako bitno za reći. I kada govorimo naravno o samom bolestima oka i generalno o zdravlju, ključno je shvatiti da jedan od glavnih razloga zašto ćemo to spriječiti ili značajno odgoditi bit će uvijek zdrav način života, prirodni lijekovi i zdrave životne navike. Nažalost, mi to danas ne znamo jer nismo dovoljno educirani što zapravo moramo napraviti. Međutim, tu sam naravno kao i uvijek da vam pomognem. Ajmo reći koji su glavni uzroci gubitka vida u žena starijih od 50. godine života. Kao glavni uzroci gubitka vida u ovoj životnoj dobi, osim hormonalnih promjena, to će naravno biti kronični oksidativni stres, oslabljena mikrocirkulacija, prehrambeni nedostaci i sve učestalije kronične bolesti koji izravno zahvaćaju osjetljive strukture oka. Svaki od ovih čimbenika djeluje tiho i postupno, ali snažno i duboko. Učinak se ne primijeti preko noći, već polako, često, toliko postupno da žena tek nakon mjeseci i godina shvati da se kvaliteta vida promijenila. Oko je organ koji živi u neprekidnom stanju metaboličkog napora, jer je mježnica najaktivnija i najbrže trošeće tkivo u cijelome tijelu. Za svoje normalno funkcioniranje potrebno je više kisika i više nutrijenata nego gotovo bilo kojem drugom organu. Upravo zato je izloženost oštećenjima
kada god dođe do poremećaja u cirkulaciji, hormonalnoj ravnoteži i dostupnosti naravno ključnih vitamina. Kao što sam malo prije napomenuo, bilo koju bolest modernog načina života i u najvećem broju slučajeva možete spriječiti pravilnom prehranom i uzimanjem ciljanih prirodnih lijekova. I prije nego što nastavimo sa emisijom, želim vam reći jednu senzacionalnu vijest. Moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, treći dio, u službenoj je u prodaju. Možete ju odmah sada kupiti na internetskoj stranici MarioLab.hr. Ovo je najveća, najdulja i najbolja knjiga koju sam ikada napisao. Jedan je prirodan nastavak moje 3 prethodne knjige koje se nazivaju Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i naravno Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. Ove 3 knjige i ova moja nova knjiga vas uči kako se putem zdravog načina života, prirodnih lijekova spriječavate i liječite najgore bolesti modernog čovjeka. Zašto vam treba ova knjiga ili sve ove moje knjige? Specijalno jer ovakve vrste informacije nemate praktično nigdje. Ne u Europi nego u cijelome svijetu imate jako malo knjiga koji govore o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Imam još jednu veliku izvanrednu vijest. Zadnju godinu dana smo intenzivno radili da sve 4 moje knjige prevedemo na 11 stranih jezika. I moje knjige od sada su dostupne na rumunjskom, engleskom, njemačkom, talijanskom, grčkom, poljskom, bugarskom, slovačkom, turskom, francuskom i španjolskom jeziku. One su odmah sada svima vama dostupne na mojoj internetskoj stranici MarioLab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa, samo vodite računa. Ove knjige koje su prevedene na sve strane jezike nisu dostupne kao tiskana knjiga, kao pisana knjiga, nego kao e-knjiga. A što je e-knjiga? To je knjiga koju vi kupite i u roku nekoliko minuta na vašu e-mail adresu dolazi knjiga u formi elektronskog formata, gdje onda ovakvu vrstu knjige odmah sad možete čitati na tabletu, na kompjuteru, recimo na mobitelu, i to vaša knjiga zauvijek i dobijete u roku nekoliko minuta. Dakle, svi vi koji dugo ste čekali, dugog niza godina, moje knjige možete kupiti, ali u elektronskoj formi. Sve informacije sam dole ispod video zapisa. Moja internetska stranica MarioLab.hr je prevedena i na sve baš 11 stranih jezika. Pronađite ikonice gdje možete prevesti internetsku stranicu, kupite knjige i odmah ih počnete čitati. Naravno, nova knjiga je dostupna kao tiskana knjiga. Imate puno popusta na pakete mojih knjiga. Drage volje, radim ovo da bi pomogao svima vama. Poklonite sebi nešto i vašima najbližima čudesne prirodne lijekove od Marija i moga znanja. Ajmo dalje govoriti o glavnim uzrocima bolesnih očiju. Oksidativni stres je jedan od najvažnijih uzroka slabljenja vida kod žena nakon 50. godine života. A to je stanje u kojemu tijelo stvara višak slobodnih radikala, dok se istovremeno smanjuje sposobnost organizma da ih neutralizira. Slobodni radikali su visoko reaktivne molekule koje napadaju stanice, lipide i proteine. A mrežnica je posebno osjetljiva na njih zbog ogromne potrošnje kisika i stalne izloženosti svjetlosti koja sama po sebi stvara dodatni oksidativni pritisak. Kada slobodni radikali oštete fotoreceptorske stanice, vid postaje mutniji, kontrast slabiji, a sposobnost oka da razlikuje tamu od svjetla je sve slabija. Jedna od najranijih posljedica oksidativnog stresa je pogoršanje vida pri slabom svjetlu, a žene primjećuju da joj je potrebno sve više svjetla za čitanje, da joj je teško voziti navečer i da su joj oči stalno umorne. To je znak da su rezerve antioksidativne zaštite su se istrošile i da mrežnica gubi svoju osnovnu funkciju obrane. Prevedeno znači, svi koji ne shvaćate što je oksidativni stres, to je ono sve što uništava vaše zdravlje. To su jedne sitne male molekule koje abnormalno rastu, prije svega, drage moje gledateljice, radi loše prehrane nekoliko desetljeća. Dakle, gutanje ovih otrova bez znanja o prehrani i pravilnom zdravim režimima prehrane, mi u svoje tijelo desetljećima akumuliramo ogromne količine kemikalija koje u našem tijelu eksplodiraju u sitne male molekule i koje dođu, na primjer, u naše oko i uništavaju zdrave stanice oka. I to mi zovemo slobodni radikali. Ono što vama u vašem tijelu treba biti će nešto što poništava slobodne radikale. A to će uvijek biti zdrav način života, zdrave životne navike, zdrava prehrana i prirodne lijekovi. Jeste me shvatili? I što mi još uništava kompletno vaš vid? Biti će
abnormalno gutanje kemijskih sintetskih lijekova. I to ćete jako dobro shvatiti, moji dragi gledatelji, postoji nekoliko najčešćih bolesti modernog čovjeka koji su direktno povezani sa bolestima oka. A znate koji su to, moji dragi gledatelji? Prije svega će biti visoki krvni tlak, direktno vam oštećuje vaše oko. I kada se vama prvi puta dijagnosticirao visoki krvni tlak, vi ste počeli piti lijekove za visoki krvni tlak. I vi njih pijete godinu, 5 godina, 10 godina, 20 godina. I svaku tabletu koju pijete u vašem tijelu stvara oksidativni stres i jedan od glavnih uzroka oštećenja bolesti oka bit će naravno visoki krvni tlak koji vam nikad nije izliječen, a uvijek pijete lijekove. Ili u kombinaciji specijalno nečim što se naziva dijabetes. Dijabetes je jedan od vodećih uzroka gubitka vide i oštećenja oka. A veliki broj vas ima i visoki krvni tlak, imate dijabetes, imate lošu prehranu i onda pijete 2, 3, 5, 10 lijekova dnevno. To je jedan od glavnih razloga zašto vi imate bolesti oka. Biće specijalne bolesti kao što su visoki krvni tlak, dijabetes i velika količina lijekova dugi vremenski period. I onda nakon 50. godine života to se sve rapidnije pogoršava. Ono što možemo reći, osim samog dijabetesa i povišenog krvnog tlaka, postoji i veliki broj autoimunih poremećaja koji naglo rastu. Prije svega, jedan od velikih problema će biti bolesna štitnjača ili Hashimotoov tiroidis ili reumatoidni artritis. Često se manifestiraju u očima i zahvaćaju vezivna tkiva same sluznice. Ste shvatili, u abnormalnom porastu su i visoki krvni tlak i dijabetes u stravičnom porastu, ali isto tako autoimune bolesti, bolesna štitnjača, isto tako reumatoidni artritis ili bilo koja druga autoimuna bolest značajno pogoršava zdravlje vida. I opet vam govorim, to se ništa ne liječi, niti jedna kronična bolest. Ajde zapamtite, sve što vam traje dulje od 3 mjeseca u vašemu dragom životu, ništa se ne liječi sa kemijskim lijekovima. Ono što se liječi, a te kronične bolesti se uvijek liječe sa zdravim načinom života, zdravim životnim navikama i ciljnim prirodnim lijekovima. Jeste shvatili? Dakle, vi ove sve silne lijekove koje uzimate, oni vama nikad ne liječe bolest. Dakle, totalno ste pogrešni u razmišljanju. Imate dva segmenta koje morate shvatiti. Imate uzrok bolesti, imate simptom bolesti. Smanjivanje simptoma bolesti vama ništa u vašem životu ništa ne znači. Jer kad imate problema sa vidom, ako vi smanjite nekakav simptom problema sa vašim vidom, vama ništa ne znači kad će se on ubrzo ponovo vratiti i onda kasnije bude sve gore i gore. Dakle, vi morate riješiti prvo uzrok problema određenog tipa da bi riješili bolesti oka. Tako, ako imam visoki krvni tlak, imam problema sa oka, moram liječiti visoki krvni tlak. Imam dijabetes, moram liječiti dijabetes. Imam kroničan nedostatak bitnih minerala i vitamina, to ću vam kasnije pričati, su jedan od glavnih razloga zašto imate bolesno oko. Dakle, u vašemu tijelu godinama i desetljećima ne hranite vaše oko sa onim što vam treba. Dakle, pravilna prehrana i ciljani prirodni lijekovi tu će vam pomoći. Ono što još moramo znati, jedan od važnih uzroka će biti kronična upala. Tijelo koje je desetljećima bilo izloženo stresu, lošoj prehrani, toksinima, naravno kemijskim lijekovima i nedostatku odmora ulazi u stanje trajne upalne aktivnosti. Oči su posebno osjetljive na svako upalno stanje jer su sluznice oka tanke, osjetljive i prekrivene živcima. A kronična upala uzrokuje zadebljanje tkiva, smanjenje prokrvljenosti, oštećenje epitela i poremećaj suznog kalana. Žena osjeća da joj oči stalno joj peku, da su crvene, natražene i osjetljive na vjetar i svjetlost. To već znak da je zaštitna barijera oslabljena, a sve ove promjene zajedno stvaraju okruženje u kojemu se degenerativne bolesti oka razvijaju mnogo brže nego što bi se mogle razvijati u mladosti. A oko više nema snagu da regenerira svakodnevni napor. Mrežnica gubi sposobnost obnavljanja fotoreceptora. Optički živac postaje osjetljiviji na tlak i smanjenju cirkulaciju. Rožnica gubi vlagu i postaje sklona mikrooštećenjima, a kada se sve to dogodi istovremeno, gubitak vida više nije iznenađenje nego očekivana posljedica dugogodišnjih procesa koji su se vama odvijeli. Kao sve kronične bolesti čovjeka, uvijek govorim da su to dobre i loše vijesti. Loša vijest je da ste već u fazi rapidnog pogoršavanja vaših bolesti i vi ne znate što da radite. Dobra vijest da nijedna od tih kroničnih bolesti ne nastaje u mjesec, dva.
Sve kronične bolesti traju 5, 10, 15 godina u nastajanju. Samo što mi ništa ne shvaćamo i smatramo da je to ovo što mi radimo naravno sasvim normalno i u redu. Zato je ključno shvaćanje o razvitku bolesti i sličnog tipa. Ajde sad shvatite ovo. Koje su najgore bolesti oka koje danas su u rapidnom porastu? Prije svega ćemo reći da je to makularna degeneracija. Ona je povezana sa starenjem koji je najopasniji oblik oštećenja, jer zahvaća centralni vid, a centralni vid omogućuje čitanje, prepoznavanje lica i obnavljanje svih radnji koji zahtjeva preciznost. Kada makula slabi, osoba gubi jasnoću slike u samoj središnjoj zoni, dok periferni vid ostaje djelomično očuvan. Katarakta je drugo vrlo često stanje, radi se o zamućenju oka i očne leće koja s godinama postaje mutna zbog nakupljanja proteinskih naslaga. Žena tada ima osjećaj da gleda kroz zamagljeno staklo, a u kasnim fazama gubi se sposobnost raspoznavanja boje i kontrasta. Jako često se naziva nešto glaukom, to je oštećenje očnog živca zbog povišenog tlaka unutar oka. Ovo oštećenje je trajno i ne može se popraviti, zbog čega se glaukom smatra tihim ubojicom oka, a gubitak vida kod glaukoma obično počinje periferno, a zatim se širi prema središtu. I osim makularne degeneracije, katarakte i glaukoma, u rapidnom porastu su još dvije bolesti koje se nazivaju dijabetička retinopatija i nešto što se naziva sindrom suhoga oka. Ovi 5 vrsta bolesti praktično ćete neko od njih sigurno dobiti nakon 50. godine života ako ne znate što raditi. Imamo tu naravno još jednu dobru vijest. Osim svih mojih knjiga kojim sam stavio svojih 26 godina rada sa pacijentima i mog znanja o nutricionizmu i prirodnim lijekovima, od nedavno u mojoj ordinaciji imamo mogućnosti pomoći svima vama, jer možemo prevesti bilo koju medicinsku dokumentaciju iz bilo koje kraja svijeta. I ukoliko imate bolesne oči, želite ih liječiti na potpuno prirodan način ili bilo koju drugu kroničnu bolest, kontaktirajte Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatskoj na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Možete nas kontaktirati Viberom, Whatsappom ili e-mailom. I to mi danas jednostavno uslikajte vaše nalaze mobitelom iz bilo koje kraja svijeta, sa bilo kojeg jezika svijeta. Pošaljite nam Viberom ili Whatsappom. Ja ću osobno pogledati vaše nalaze, prevešćemo ih jednostavno i onda ću vam poslati jednu specijalnu ponudu mog specijalnog programa nutricionizma, zdravih životnih navika i najboljih prirodnih lijekova za vaše bolesti. Znači da se prvi puta u životu vaše bolesti oka ili bilo koju drugu kroničnu bolest liječiti onako kao što ste trebali oduvijek. Uzrok bolesti pa si produževati šansu da vaš vid ili bilo koja druga bolest se počne liječiti kako treba. Slušajte moji dragi gledatelji, kako moderna medicina liječi vaše bolesti oka. Moderna medicina razvila je brojne postupke i terapijske procedure koji imaju za cilj usporiti razvoj bolesti oka i ublažiti gubitak vida. U mnogim slučajevima ti postupci mogu pomoći, no važno je razumjeti da niti jedna od njih ne djeluje na uzrok, nego na posljedicu, odnosno na već nastala oštećenja. Zato je liječenje temelj na kontroliranju simptoma i usporavanju degeneracije. Kod degeneracije makule najčešće se koriste injekcije posebno razvijenih lijekova koji blokiraju rast abnormalnih krvnih žila u oku. Ti lijekovi mogu privremeno usporiti napredovanje bolesti, no potrebno ih je primjenjivati redovito, a ponekad svakih nekoliko tjedana. Nuspojave uključuju bol u oku, krvarenje, infekcije, te u rijetkim slučajevima dodatno oštećenje mrežnice. Kao i uvijek shvaćajte, dakle i ovo što ću vam sad nabrojiti, to nije liječenje uzroka vaše bolesti, nego posljedice ili samo simptoma. Smanjite simptom, dobili ste nekoliko injekcija u oko i vama se nakon par tjedana, par mjeseci ponovo sve pogoršava i onda ostavite još par injekcija. Pa onda još par, pa još par i onda za godinu, 2 dana sve ostane katastrofa. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Želimo liječiti uzrok bolesti, a to vam ove metode ne daju. Dalje što ćemo gledati. Prije svega kod glaukoma se najčešće propisuju kapi za snižavanje očnog tlaka. One ne djeluju tako da povećavaju otjecanje očne tekućine i smanjuju njezinu proizvodnju. Međutim, ove kapi često izazivaju peckanje, crvenilo, alergijske reakcije i promjene u ritmu srca, osobito kod žena sa osjetljivim kardiovaskularnim sustavom. A u težim slučajevima primjenjuju se laserski zahvati ili operacije. No ni tada oštećenje očnog živca se ne može popraviti.
Liječenje katarakte temelji se na kirurškom uklanjanju zamućene leće i ugradnji umjetne leće. Ovaj zahvat danas je rutinski i u većini slučajeva uspješan. Ipak, kao i svaki operativni zahvat, nosi određene rizike, uključujući infekcije, upale, odvajanje mrežnice i pogoršavanje vida zbog postoperativnih komplikacija. A dijabetička retinopatija liječi se laserskim postupcima i injekcijama lijekova koji smanjuju oticanje mrežnice. Međutim, ako dijabetes nije kontroliran, oštećenje se nastavlja razvijati. Nus pojave laserskih tretmana uključuju gubitak perifernog vida, smanjenju percepcije boja, pogoršavanje noćnog vida i puno toga. Poanta je cijele ove moje drage gledatelji priče da bolesti oka su u rapidnom porastu. Rekao sam zašto nastaju bolesti oka, rekao sam zašto nikada nećete to liječiti i zašto sa ovim metodama nikada ne liječite problem do kraja. Čim prije shvatite da imate bolesti oka i čim prije shvatite da vam je zdrav život, zdrave životne navike i prirodni lijekovi najidealan način da ne izgubite vid ili da zaustavite oštećenja vida, tim bolje za vas. Dok god smatrate da sve što radite, kao što su kemijske tablete, injekcije, loša prehrana, stres, da to nema nikakvog utjecaja na vaše zdravlje i da je zdrav način života i prirodni lijekovi bez veze, onda ćete se sami osvjedočiti što znači bolesti oka. Ajmo govoriti o dobrim stvarima. To će biti koji je najvažniji vitamin za sprečavanje bolesti oka. To će naravno biti vitamin A. Vitamin A je jedan od najvažnijih nutrijenata za zdravlje očiju i normalnu funkciju vida. Njegova uloga je toliko ključna da se nedostatak ovoga vitamina smatra jednom od najopasnijih čimbenika za razvoj noćnog sljepila, degeneracije mrežnice, suhog oka i gubitka kontrastne osjetljivosti. Za žene nakon 50. godine života vitamin A postaje apsolutno neophodan, jer se upravo u ovoj dobi drastično smanjuje sposobnost tijela da ga apsorbira i skladišti u jetri. Stručne analize pokazuju da regeneraciju mrežnice i stabilizaciju vida često potrebno je uzimati znatno veće doze od onih koji se preporučuju s prehranom. I to je ključno bitno za reći. Ajde, molim vas, shvatite, bez vitamina A nema zdravoga vida. A zašto vi nemate vitamina A? Prije svega abnormalno loše prehrane, rekli smo desetljećima, onda pijete velike količine kemijskih lijekova koji kompletno uništavaju minerale, vitamine u tijelu, da, i oni to mogu raditi kemijski lijekovi, i onda dobijete nakon 50. godine života jako rapidno oštećivanje vašega imuniteta. I vaše tijelo nije u stanju, kada i pokušate jesti zdravu hranu, više izvući vitamin A iz hrane kao što kad je bio mlađi. Dakle, vjerujte da je to živa činjenica. Dakle, vaša probava, vaš imunitet ne radi sa 50-70 godina jednako kao sa 20. Da ste me to shvatili? Zato smo toliko bolesni. I kod ove situacije vama trebaju prije svega hrana bogata vitaminom A, a to vam ni blizu nije dovoljno. Kada imate problema sa vidom, vama trebaju puno veće preporučene dnevne doze vitamina A svaki dan i to cijele praktično godine. Shvatili? Generalno 15 do 20 tisuća internacionalnih jedinica dnevno vitamina A vi morate minimalno imati. I vama se vid ne može poboljšati u tjedan, dva. Ajde, molim vas, o tome vodite računa. Ne postoji brza, jednostavna i jeftina rješenja. Vi ako sad kažete, mene baš briga, meni to apsolutno ne treba ili dovoljno je šta ja jedem ono smeće iz svakodnevne prehrane, onda ćete vidjeti šta će se dogoditi za godinu dana. Ajde, šta mislite šta će se dogoditi svima vama nakon godine dana još uzimanja loše prehrane, loših kemijskih lijekova, neznanja o prehrani? Hoće vaš vid biti bolji ili lošiji? I još sad jedna stvar, kada govorimo o vitaminu A, rekao sam, ključno ga uzimati uz hranu. Nakon 50. godine života vama svaki dan trebaju vrhunski dodaci prehrani krcati vitaminom A, ali svim ostalim bitnim nutrijentima kao što su vitamin D, vitamin C, cink recimo i slični nutrijenti, lutein, zeaksantin, ključni nutrijenti za zdravlje vašeg oka. I rekao sam po 100. puta ili 1000. puta, svi koji imate bolestan vid, pronađite najkvalitetnijeg proizvođača multivitamina na svijetu i ne uzimajte njihove dodatke prehrane. Budite sigurni da oni moraju biti 100% organski prirodni lijekovi u formi multivitamina, tableta, kapsula ili recimo napitaka. A ako niste sigurni, onda za Boga miloga valjda nećete uzimati one super loše dodatke prehrane koje najčešće uzimate. Ovo vam sad govorim jer u 99% slučajeva je takva situacija.
I kada vi sad uzmete vitamin A koji vam košta 5 eura, a nekakav drugi vitamin A košta 205 eura, nekakva je tu razlika. I ono što morate biti svjesni, uzimajući loše dodatke prehrani, multivitamine koji imaju u sebi vitamina A, dugi vremenski period rapidno ili značajno možete oštetiti svoje zdravlje. Jer loši prirodni lijekovi su ukrcati kemikalijama, umjetnim bojevima, konzervansima, od onih prirodnih organskih stvari nemaju nula. I zato vas koštaju 5, 10, 15 eura. Nemojte bacati novce na gluposti. Tražite se ako, zapravo, vaš je zadatak da vi sami onda pronaćete koji su najbolji multivitaminski dodaci prehrane na svijetu. Ako vi to ne znate i ako želite slučajno da vam ja pomognem, na mom dućanu Zdrave hrane vjerojatno imate najbolji multivitaminski dodatak prehrane na svijetu. On se naziva Optimalni set Power Cocktail, njega redovito preporučujem svim mojim pacijentima. Ova kutija ovdje u sebi imaju određene vrećice koje u sebi imaju veliku količinu ili 100% čiste organske forme, ne samo vitamina A, nego svih minerala, svih vitamina. Ovo je jedan od najboljih multivitaminskih dodataka prehrane na svijetu, naziva se Optimalni set. Imate linkove dolje ispod video zapisa, možete ga kupiti i šaljemo ga u cijeli svijet. I moja preporuka bi bila da ovo uzimate minimalno 3 mjeseca zaredom, vjerojatno cijele godine dok se vam vid ne počne stabilizirati. Ili, rekao sam vam, sami pronađite, ako vi znate koji je bolji od, dakle, multivitaminski 100% organski dodatak prehrani, koji je za vas vaše bolje, slobodno ga kupujte, ovo je moja dobra preporuka svima vama. Možete me poslušati, ne morate me poslušati, moji dragi gledatelji. Još par bitnih informacija. Možemo reći da vitamin A djeluje kao snažni antioksidans, te smanjuje učinak slobodnih radikala, povećava otpornost toka na upalne procese i poboljšava sposobnost mrežnice da odgovori na svjetlosne podražaje. Mnoge žene koje su godinama patile od zamućenog vida, noćnog sljepila i kroničnog suhog oka primjećuju značajna poboljšanja nakon redovitog uzimanja ovoga vitamina. Ono što vitamin A čini posebnim jest njegova sposobnost da uspori degenerativne procese povezane sa makularnom degeneracijom. U mnogim slučajevima ovaj vitamin može zaustaviti napredovanje bolesti i značajno poboljšati oštrinu vašega vida. Da bismo razumjeli koliko je vitamin A važan, morate jako dobro znati koja je struktura vašega oka. I to je ključno bitno za reći, moji dragi gledatelji. Ako išta trebate zapamtiti do današnjeg videozapisa, biti će da vam treba vitamin A svaki dan dok god ste živi. Dok god ste živi vam treba vitamina. Ne treba vam tjedan, 2 ili mjesec, 2, 3. Ukoliko želite da imate zdravi vid. I nisam vam rekao da vi sad uzimate loše dodatke prehrani, nisam rekao da uzimate loš način života, da uzimate svaki dan kemijske lijekove, rekao sam upravo suprotno. Samo što mi živimo u vremenima kada to nitko ne shvaća. Ja vam to gledam 30 godina i mi danas živimo u vremenima kada svi mi razmišljamo da su to priče za malu djecu, jer niko vam ne govori da je to nešto dobro za vas. A najmanje će vam reći vaši doktori. Kada je zadnji puta vaš liječnik ili nekakav specijalista za očne bolesti vama preporučuje zdravu prehranu, zdrav način života ili, ne znam, ciljane prirodne lijekove za bolesti oka? Zašto? Nikada. Zašto? Prije svega što mi to ne učimo u medicinskim školama ništa i ne daj Bože da vi budete zdravi. To bi onda bilo jako, jako loše. Ovako samo trebate uzimati ekstremno skupe preparate. I najskuplja stvar od svega toga, moji dragi gledatelji, najskuplja stvar od svega u životu će vam biti bolest. Svi se bojite malo investirati ili možda malo više novaca za vaše financijske mogućnosti, ali ne shvaćate da na dugi vremenski period vaše pogoršavanje bolesti će vam značajno pogoršati vaše zdravlje, a kasnije ćete sve više novaca investirati u vaše zdravlje. Čim prije shvatite da je zdrav način života, prirodni lijekovi su vrhunski, da vam trebaju, tim bolje za vas ko ne shvaća. Ja sam svoje rekao. Za kraj emisije, moji dragi gledatelji, naravno želim vam pročitati jedan dio iz Biblije. To je jedna krasna dio, a mislim krasna. Ima jedna jako bitna informacija u Evanđelju po Marku. Ovo vam je 8:31. Slušajte me jako dobro. Isus prvi puta proriče svoju smrt i uskrsnuće. Zatim im počne objašnjavati da sin čovječi mora mnogo trpjeti, da će ga starješine, glavari svećenički i književnici odbaciti, da će biti ubijen i da će uskrsnuti poslije 3 dana. To je govorio posve otvoreno. Tada ga Petar povuče u stranu i počne ga odvraćati.
A on se okrenu pogleda svoje učenike, te Petra strogo ukori. Idi mi s očiju, Sotono, reče mu, jer tvoje misli nisu Božije, već ljudske. Možemo reći da u ovom tekstu možemo reći da Evanđelje po Marku, poglavlje 8, stih 31, gdje Isus prvi puta otvoreno govori učenicima o svojoj smrti i uskrsnuću. On ih uvodi u duboku istinu o patnji, odricanju i konačnoj pobjedi nad smrću. Tekst kaže da Isus počeo poučavati učenike da Sin čovječi mora mnogo pretrpiti, da će ga starješine, glavari svećenički i pismoznanci odbaciti, da će biti ubijen, da će treći dan uskrsnuti. Te riječi je izgovorio potpuno otvoreno, bez skrivanja i bez ublažavanja činjenice. Ovaj tekst nosi snažnu poruku nade, govori o tome da patnja u životu nije kraj, nego dio puta, a govori o tome da istinska obnova se događa tek kada čovjek prihvati istinu o vlastitim ranjivostima i odluči se boriti za svoj novi početak. I to je ono što vam govorim u svim mojim, video zapisama i emisijama. I duhovno i fizičko zdravlje mora biti zajednički. Mi kad imamo jako loše psihičko stanje od svih ovih teških bolesti, od depresije, stresa, anksioznosti ili navučemo sve one najgore karakteristike čovjeka, ljubomora, zavist, licemjerstvo. Mi danas praktično, ja imam dojam da je takvih osoba preko 90%, 95%. Kada se zadnji puta sreli osobu koja je sretna, koja je zadovoljna, koja hoće vama pomoći? A koliko ste susreli osoba koji jedva čeka da vam bude nešto loše u životu? I normalno da takve osobe kada imate u svom životu uništavaju vaše zdravlje, još kad imate problema, naravno, do danas je super jednostavno biti pod kroničnim stresom, ta situacija se neće poboljšati. Zato se okrenite dragome Bogu, nađite utjehu u Bibliji i onda će vam biti lakše u životu. Može reći upravo kao što se oko može obnoviti kad mu pružimo ono što mu nedostaje. Tako se i čovjekov duh obnavlja kad se okrene onome što ga nadahnjuje, jača i podiže ih svakodnevnih strahova. Ovaj biblijski trenutak podsjeća nas da je svaka kriza poziv na promjenu, svaka slabost poziv na jačanje, a svako iskušenje prilika da mu usmjerimo put prema svjetlu kad nadilazi naše ograničene mogućnosti. A u tome leži i snaga isceljenja vida. Gubitak vida ne mora biti konačan. Uz pravi pristup, odgovarajuću prehranu, pravilno nadopunjavanje vitamina i duboko povjerenje u vlastiti put, moguće je obnoviti jasnoću, stabilnost i u svome svakodnevnom životu i neka mu bude poticaj da radite na svom zdravlju i poboljšavate zdravlje vašega oka. Šta kažete, moji dragi gledatelji? Znate što mi je super drago? Dakle, moja 4. knjiga, ja vam, kratko sam rekao, vi koji ste me platili do kraja emisije, uvijek volim, vi ste moji najveći obožavatelji, znate koliko se trudim za vas ove zadnje 7 godine. Sve što radim za vas. Zašto pišem ove silne knjige? Ovo je moja 4. knjiga. Čudesni prirodni lijekovi, 3. dio. I ako me Bog dragi poživi i da mi sposobnost i mogućnost, ja se nadam svake godine minimalno nastaviti pisati knjige. I daj Bože da jednog dana, daj Bože dragi, da ovih svezaka od prirodnih lijekova mojih bude 20-30. I svi vi koji me dobro pratite i koji imate moje knjige, koji ćete možda kupiti 4. knjigu, ja vam garantiram kada pročitate 1200 stranica knjige, da ćete biti daleko najpametnija osoba o zdravlju i prirodnim lijekovima, ne samo kod vas, nego i oni koji su takozvani medicinari. I ono prvi puta u životu shvaćate da znanje je ključ. Mi skroz naše znanje darujemo, zdravlje darujemo nekome drugome. I onda ćemo vjerovati medicinarima, kad više ne vjerujemo njima, onda vjerujemo svim mogućim prevarantima i kada to ne vjerujemo, onda vjerujemo svim mogućim reklamama. Najbolje investicije u vaše zdravlje će biti znanje. Kupite knjige za Boga miloga. Ništa specijalno ne košta i mogu vam rapidno pomoći. Samo što je problem, sad treba čitati knjige. I tu smo mi u najgore problemu modernog čovjeka. Kada ste zadnji puta pročitali nekakvu knjigu, kada ste nešto naučili? Molim vas, moji dragi gledatelji, ovo su bitne informacije, ja se trudim svima prenijeti. Kad budete znali nekoga koji je napisao 4 knjige o prehrani i nutricionizmu, možda i on zna nešto više od mene. Kada je vaš doktor napisao zadnji puta jednu knjigu o liječenju. Toliko o tome, moji dragi gledatelji.